Dakle, evo, kao što vam je poznato, danas smo odradili drugi sastanak sa predstavnicima Domovinskog pokreta. Ono što smo mi ispred SDP-a, ali i čitave koalicije Rijeke pravde, još jednom jasno poručili, je da je naš prijedlog da se Sabor konstituira na antikorupcijskim temeljima. Dakle, potpuno jasno. Dvije su stvari koje moramo napraviti. Jedna je Turudić. Za to postoji rok. Taj rok je vezan uz njegovo stupanje na dužnost i to se treba napraviti što prije. Njegovo, neki će reći razrješenje, drugi stavljanje van snage odluke, ali rezultat je potpuno isti. Ne smijemo dopustiti da čovjek koji ima veze sa kriminalom dođe na čelo Državnog odvjetništva Republike Hrvatske. I to nam je izuzetno važno jer smatramo da se borba protiv kriminala ne može voditi sa takvom osobom. Da se borba protiv korupcije u Hrvatskoj, a korupcija u Hrvatskoj i dalje ogroman problem, ne može voditi sa takvom osobom. I druga stvar koju smo ponovili je pitanje Lex AP-a. Evo i danas smo mogli čitati o izvješću koje pokazuje da je stanje medijskih sloboda u Republici Hrvatskoj zabrinjavajuće, da tome doprinose i pojedini potezi vlade Republike Hrvatske i upravo u tom kontekstu smatramo da je rješavanje pitanja Lex AP-a prioritet, a onda nakon što napravimo te dvije stvari, onda možemo govoriti i o drugima. Vrlo jasno smo predočili koji su rokovi i u slučaju Turudića i u slučaju Lex AP-a, vezano u savjetovanje sa zainteresiranom javnošću, sve ostalo. Razgovarali smo o rokovima za konstituiranje Sabora, koji počinju teći nakon što predsjedniku Republike budu dostavljeni konačni rezultati izbora, što bi se trebalo dogoditi danas. Znamo koliko je vremena pred nama za sve te stvari i u ovom trenutku odluka što i kako dalje je na Domovinskom pokretu. Jer naša pozicija je jasna.